Što je poremećaj hoda? Poremećaj kretanja je izraz koji se koristi za opisivanje abnormalnosti u načinu na koji osoba hoda. Hod osobe je uzorak u kojem se uzima svaki korak i način na koji se korak i ravnoteža kontroliraju dok se kretanje događa. Poremećaj hoda utječu na normalnu fluidnost tog uzorka, čineći hodanje teškim, a ponekad čak i nemogućim. Ovisno o području zahvaćenom tijelu, poremećaj hoda pojavit će se na različite načine. Uobičajeni simptomi poremećaja hoda uključuju miješanje, stopanje, spore ili neusklađene pokrete i balansiranje poteškoća dok se krećete naprijed. Iako je hodanje prema većini ljudi prirodno kao disanje unutra i van, Čin hodanja zahtjeva veliku koordinaciju i uključuje većinu glavnih mišićnih skupina u tijelu. Čak i oči i uši pomažu tijelu u balansiranju i držanju u uspravnom položaju. Fluidnost ovog pokreta u velike ovisi o snazi i pravilnoj koordinaciji mišića i kostiju i sposobnosti mozga da pravilno prenosi i prima upeotom pokretu. Hodanje je proces koji zahtjeva ritničku suradnju većine tijela, a na izgled male promjene ili poremećaj mogu utjecati na obrazac hodanja i na kraju sposobnost kretanja. Poremećaj hoda može se pojaviti iz više razloga, a zahtjeva liječničku pomoć kako bi pronašao uzrok određenog poremećaja. Mnogo puta, abnormalnosti u hodu javljaju se nakon fizičke traume i izravan su rezulta dijela tijela kao što je ugrožena ruka ili noga, napeti mišići ili upala. Neurološki poremećaj i bolesti, određeni lijekovi. Pa čak i strah od pada također mogu biti čimbenici koji uzrokuju poremećaje hoda. Toliki tjelesni sustavi su uključeni u proces hodanja da uzroci abnormalnosti hoda u velike variraju. Za one koji doživljavaju neki oblik poremećaja hoda, potreban je pregled od strane licenciranog liječnika. Dobit će se kompletna medicinska anamneza pacijenta i provesti promatranje određenog poremećaja hoda. Drugi postupci za dijagnozu mogu se provesti i prema procjeni liječnika kako bi se utvrdili osnovni uzroci koji mogu biti čimbenici koji doprinose. Postoje terapije dostupne kako bi se smanjio i eventualno ispravio poremećaj hoda. Planovi obrade ovisit će o prirodi, podrijetlu i ozbiljnosti određenog poremećaja hoda. Procjenu i dijagnozu poremećaja hoda treba dobiti od ovlaštenog liječnika.